održana je svečana premijera filma Razgovor, redatelja i scenarista Dominika Sedlara. Radnja se temelji na istinitom događaju i jedinom susretu nadbiskupa Stepinca i maršala Tita koji se održao u Zagrebu 4. lipnja 1945. godine. Ovaj film ja mislim da je važan zbog toga jer govori o jednom razgovoru koji je obavijen velom tajnovitosti. Za njega se znalo dugo vremena, bili su neki podaci da se dogodio, znalo se otprilike što se govorilo, ali to je bila enigma. Taj razgovor je u bitnim stvarima odredio hrvatsku povijest nakon toga, nakon 45. godine. Zato je to bilo važno. Igrom slučaja došli smo do dijela transkripta. Moj sin Dominik je napisao razgovor, scenarij za film, režirao ga je. Ja sam zajedno sa Željkom Zimom i sa Hrvatskim filmom producirao taj film. I mislim da je važno neke povijesne teme koje su zaista bitne, koje su odredile našu povijest. Mi danas još uvijek to živimo. Meni je bilo zanimljivo kako su se ta dva svijeta suprotstavila jedan prema drugom. Baš u tom trenutku u hrvatskoj povijesti koje je bilo vrlo delikatno i odredilo je cijelu budućnost nakon 45. godine, kako njih dvoje, tako i Hrvatska i cijele regije na neki način. Cilj je kad vi snimate na engleskom jeziku da taj film što više ljudi vidi. I nekako se nadam da i kroz to i kroz tematiku koja je nekako univerzalna, gledajući danas sa situacijom u Ukrajini, da je to nekakav jedan problem koji se nekako stalno ponavlja kroz prošlost, nažalost. Te vrste borbe i jedne i druge strane, tako da se nadam da kroz to da i na engleskom jeziku da će što više ljudi po svijetu imati šanse i priliku vidjeti film. Film je zbog mogućnosti da ga vidi što veći broj gledatelja u cijelom svijetu i tako sazna istinu o blaženom Alojziju Stepincu, snimljen na engleskom jeziku, a glavne uloge igraju dva sjajna engleska glumca, Kaspar Philipson i Dylan Turner. Shvaćam kako postoje različita mišljenja o Stepincu. Budući da nisam znao skoro ništa o njemu, pokušao sam istražiti što je više moguće. Vjerujem kako je on sve radio najbolje što je mogao, da je učinio išta više, vjerujem da bi odmah bio ubijen. Njegova strast prema katoličkoj crkvi i prema svom narodu bila je temeljena na ljubavi. Tito je bio vrlo poznata osoba, postoje brojni videozapisi o njemu, zasigurno je bio poznati od Stepinca. Nisam znao skoro ništa o Stepincu, pa sam mogao prikazati vlastitu interpretaciju njegova lika, upravo zato jer ne postoje brojni videozapisi o njemu. Od 28. travnja ovaj film moći će pogledati publika diljem Hrvatske.